vas hoću reći... Nedavno prikazani HTV-ov dokumentarac filme Crveno crno Rijeka izazvao je oprečne reakcije javnosti te motivirao gradsku knjižnicu da uz obnovljenu palaču šećerane organizira panel raspravu Sad za povijest, Rijeka, povijesni identiteti i jedan crveno crni doks. Na raspravi su sudjelovali povjesničari i kulturolozi koji su uz komentar filma pokušali rasvijetliti identitet grada kroz povijesna razdoblja. Nešto smo zaboravili reći o ovom dokumentarcu jer smo previše okupirani lijevo, desno, crno, crveno i time ulječemo u zamku koju je postavio Vinković. Zapravo tu zamku ne bi trebali uopće ulijetati. Nešto je drugo tu, da su pokazali zlatna doba, a da nisu ušli u radništvo, u patnju, u život različitih slojeva tih zlatnih doba. Kapitalizam je u dokumentarcu branjen na vrlo neobičan način, istaknuo je Pužar. Zapravo u tom smislu je cijeli dokumentarac i duboko antisocijalan i u biti antidruštven. On je u tom smislu za mene barem patološki. Hvala ti što si unio to, jer sam to htio prije reći, a to smo zaboravili. Jer smo toliko opsjednuti ustašama, partizanima i ne znam kime, da zaboravljamo šta je iza toga igra profita i uvijek je bila igra profita. Povjesničar i teolog Marko Medved smatra kako je vrijeme da povjesničari izrade novu sintezu Rijeke. Ova zadnja povijest Rijeke je izdana 1988. i potpisuje kao glavni urednik pokojni Danilo Klen. Ali to su bile drugačije društvene okolnosti. Povjesničarka i muzejska kustosica Tea Perinčić istaknula je monografiju Rijeke iz 1953. godine kao primjer kvalitetnog rada. Tad je država iz političkih razloga dala puno stručnjaka da istraže sve aspekte povijesti Rijeke. Ja mislim da je to zadnje dobro izdanje o nekakvoj sveobuhvatnoj povijesti ovoga grada. Nakon rasprave film su komentirali i posjetitelji u publici, među kojima je bivši riječki gradonačelnik Vojko Obersnel. Ako se nešto zove dokumentarna serija, onda se to bazira na dokumentima. U ovih 6 epizoda nismo vidjeli niti jedan dokument, nismo čuli niti jednog relevantnog riječkog ili hrvatskog povjesničara. I to je sramota. Iz publike je stiglo i nekoliko pitanja prisutnim povjesničarima. Završio drugi svjetski rat. Ko su pobjednici, ko su poraženi? To se treba znati. Rat je završio već pred 70 godina. Znači, trebalo bi se znati, a sad onda dalje diskusije mogu biti šta se onda još dalje dešavalo. Ali bi se to trebalo znati. I sad mi kažete da li je znanost. Odgovorila je povjesničarka Tea Perinčić. Na koji način ćemo to tumačiti, ako je to znanstveni, onda ćete to prepustiti povjesničarima koji imaju nekakve metode znanstvene, dok ne nađemo bolje, moramo koristiti ove koje imamo, i tumačit ćemo vam da li je to dobro ili loše, odnosno ko je pobjedio, ko je izgubio. Osobno smatram da u ratu svi gube, zaključila je Perinčić.